never look into it. Može. Akumulator 1 i 2. Je uključeni. Preklopnik izbora napajanja akumulatorska šina. Da. AZS-i. AZS-i, idu. Uključeni. Magnetofon, stalni zapis. Magnetofon, stalni zapis. Sarp, naručno. Datum, vrijeme, posada. Posada, Rubil, Marenci, Supina, helikopter 215, medicinski let, helikopter ispravan i spreman za let. Ja sam bojnik Ivan Rubil, pripadnik sam 91. zrakoplovne baze, inače iz eskadrile višenamjenskih helikoptera koja se nalazi na Lučkom. Trenutno smo ovdje na aerodromu Krk u 24-satnom dežurstvu. Ove godine smo imali 111 intervencija, prilikom tih 111 intervencija preveženo je 132 pacijenta. Pa svaki naš let je sam po sebi stresan, a sama brzina reakcije naravno da usložnjava cijeli proces, može doći do puno do grešaka zbog same brzine, znači tu moramo biti puno koncentriraniji i naravno da je stres veći. Sama priprema prije leta je vrlo kratka, zato jer je rok polijetanja 15 minuta od dobivanja odobrenja za sami let. Svim uvjetima kojima možemo letiti, znači unutar ograničenja koje nam pruža, koje zahtjeva helikopter, odnosno znači van ograničenja meteoroloških uvjeta ne letimo, ali sve što je unutar toga mi ćemo pokriti 24 sata. Ja sam Andreja Prtorić, doktorica medicine u hitnom helikopterskom prijevozu. Na helikopteru sam zadnjih 6 mjeseci. Pa osjećaj je lijep, osjećaj je upravo ono zbog čega sam ja kao medicinar zapravo išla na fakultet, obrazovala se i htjela raditi taj posao. Stvarno, ne postoji nešto što se može usporediti s tim kada vi pomognete osobi, nekoj pogotovo ako mu spasite život. Znači, rad je vrlo dinamičan, zaprimamo pacijenta, unosimo ga znači, u helikopter, tehničar, odnosno sestra i ja, odnosno mi kao liječnici. Naravno, pacijenta zbrinjavamo sve ono što se radi i u civilnoj hitnoj, odnosno u timovima zemaljske hitne pomoći. Isto mi radimo znači, u helikopteru, od monitoringa pacijenta, davanja terapije, zbrinjavanja, pa čak je bilo i reanimacije pacijenata. I nakon toga kada sletimo znači, u Rijeku, na aerodrom, predajemo pacijenta opet tamo zemaljskoj hitnoj službi.